Laž i manipulacija je da savjet ministara do sada nije ništa uradio po pitanju Trgovske gore, tvrdi ministar bezbjednosti Dragan Mektić, te dodaje da je po prvim saznanjima formirano radno tijelo savjeta ministara koje se bavi tim pitanjem. I na to radno tijelo ima li senzibiliteta i osjećaja da je to prvenstveno problem koji će se u štetnom smislu odraziti na Republiku Srpsku, ostavili Srebrenku Golić, ministricu građevinarstva i ekologije u vladi Republike Srpske. Dakle, tijelo vijeća ministara, tijelo Bosne i Hercegovine koje se bavi tim problemom, postoji radna grupa na čelu sa ministricom iz vlade Republike Srpske i ona sve što preduzima, preduzima u ime Bosne i Hercegovine i istovremeno i Republike Srpske. Mektić je ponovio kritike na račun posljednjih izjava i poteza srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika i šefa kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Saše Košarca, koji je kritikovao rad srpskih ministara u savjetu ministara BiH. Strašna je činjenica da Milorad Dodik kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine je Pelješki most proglasio u stvari hrvatski interes, proglasio za vitalni srpski interes, osporio, da kažem to sve što je osporio, oko Pelješkog mosta, a ničim nije pomenuo, a pogotovo na dnevni red dok je bio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, stavio pitanje Trgovske gore. Mektić ocjenjuje da su Dodiku bitniji hrvatski interes i Pelješki most nego zaštita građana BiH od mogućih posljedica izgradnje deponije nuklearnog otpada na Trgovskoj gori.